Moje ime je Matija Zorić, po struci sam profesor latinskog jezika i rimske književnosti i grčkog jezika i književnosti. U setu od 3 školska sata u trajanju po 15 minuta naučit ćemo ono što se zove osnove kvantitativne versifikacije ili kolokvijalno i popularno u školskom sistemu zvano metrika stiha. Naime, radi se o možda najljepšem dijelu onoga što se uči iz klasičnih jezika u školama ili na fakultetima, a to je zapravo vrhunac grčke i rimske književnosti koja je, kao što znamo, u antici, u sva tri roda, i u epici, i u lirici, i u drami, zapravo bila pisana u poetskoj formi. Naravno da u takvim okolnostima su pisci poetsku formu doveli zapravo do savršenstva. Sad, osnovno je pitanje i osnovna uputa na koji način su to postigli i kako je to bilo ostvarivo. Još su u davnini, tamo negdje od vremena Homera, znači od otprilike 8. stoljeća prije Krista pa nadalje, grčki pisci prepoznali da je u književnim dijelima silno važno oponašati one okolnosti, i to zvukovno oponašati one okolnosti o kojima to dijelo, odnosno ta vrsta književnog dijela govori. Tako je sasvim prirodno i normalno i očekivano da recimo jedan ratnički ep poput Ilijade ili Odiseje, dakle koji govori o bogovima, junacima, sukobima velikih razmjera i tako dalje, treba biti pisan u ritmu bojne koračnice. Također je postalo sasvim jasno da jedna lirska poezija treba biti pisana kao mala i kratka forma, neka recimo ljubavna pjesma, da treba biti pisana u nekakvim lepršavijim ritmovima i da ne smije podsjećati recimo na jednu bojnu koračnicu. Ili recimo u kanonu tragedije, dakle u drami, se shvatilo da dramska radnja zapravo prikazuje neke svakodnevne događaje iz života ljudi, naravno potencirane, naglašene. Međutim, to znači da onda drama kao takva, prije svega tragedija, treba oponašati svakodnevni govor ljudi. Sad, na koji način se to u poeziji moglo postići? Naime, prepoznali su antički pisci da u slogovima, odnosno da u riječima postoje dugi i kratki slogovi. I ako pažljivo nižete riječi koje posebno odabirete, da ta izmjena dugih i kratkih slogova može biti toliko moćna, da je njezin dinamis toliko jak, da može poništiti sve one prirodne i prozne naglaske u riječima, jer je taj ritam u kojemu se nižu dugi i kratki slogovi kroz nanizane riječi zapravo jednostavno prejak. Ako nekome treba možda primjer iz hrvatskog jezika da dočaramo tu istu stvar, primjerice ako kažemo da smo došli ispred kuće, to je sada udomaćeno i kolokvijalno i prihvaćeno u standardu, nismo ni u čemu pogriješili. Međutim, kad kažemo ispred kuće, onda smo zapravo prozni naglasak u ove dvije riječi poništili zahvaljujući duljini jednoga sloga, a to je ovaj slog koji sadrži u sebi samoglasnik ili vokal e, dakle u ispred. Zašto? Zato što iza njega slijede dva suglasnika d, kao zadnji glas iz riječi ispred, i k, kao prvi glas iz riječi kuće. I time se stvorila pozicija duljenja toga samoglasnika i naprosto je to duljenje toga samoglasnika jače od bilo kojega proznog naglaska koji svaka od ovih riječi nedvojbeno ima. Dakle, možemo reći ispred kuće, to je vrlo prozno, i možemo reći pjesnički ispred kuće, poštujući duljinu toga samoglasnika.
Međutim, nažalost, u hrvatskom jeziku nemamo sve ove vrste stihova i metara koji su korišteni u antici, u grčkom, a onda kasnije u latinskom jeziku. Nažalost, ni većina svjetskih jezika nije uspjela prihvatiti takva jasna pravila metrike stiha. Kako to zvuči na primjerima? Recimo, jedan ratnički ep poput Ilijade i Odiseje trebao je svakako oponašati bojnu koračnicu. A bojna koračnica zvuči otprilike ovako. Tam, tadadam, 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 tam. Ponovit ću. Tam, tadadam, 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 tam. Dakle, prava je umjetnost kako poredati riječi, da njihove duljine i kraćine u svojim izmjenama tako ponište prozne naglaske, da novi metrički naglasci u stihu oponašaju baš taj ritam bojne koračnice. Homer je bio velemajstor zato, on je postavio nekakav standard, pa zato Ilijada, recimo, njezinih prvih nekoliko stihova glase ovako. Meni naidet he apeleia dio Achilleos, ulo menem hemiria haio salget heken, pollas dictimus psichas hadi projapsen, heron autuste heloria teuche kinesin, oio noisite passi, dios de teleie tubule, ex hudeta prota diaste tenerisante, atre deste anax andron kai dios Achilleus. Dakle, taj ritam zvuči prilično kao bubnjanje koje poziva velike mase ljudi da se sukobe na bojnom polju. Naravno da jedna lirska pjesma, ljubavna, ne može zvučati kao Ilijada, da ona mora biti u lepršavijem ritmu, pa onda recimo imamo takve ritmove u Sapfinoj strofi, kod same pjesnikinje Sapfo, možda njezinoj najpoznatijoj ljubavnoj pjesmi, koju ste možda učili u svjetskoj književnosti i koja počinje stihovima čini mi se bogovima sličan ili da je bogovima sličan onaj koji nasuprot tebi sjedi i tako dalje. U originalu ta pjesma zvuči ovako. Faine tajmoj kenosi sost heoisin, emen oner otis enantiostoi, is da neikaj plasion adi fonei sasipakuei, kai gelaisa simero ento mojman, kardi jannen stehe siepto aisen, osse gar i dobrohe osme fonas, udene tikei. Možete primijetiti da je ritam ovakve ljubavne pjesme puno nježniji od ritma jednoga epa. Isto tako, u jednoj drami, dakle, može se oponašati i treba se oponašati ritam svakodnevnog govora, za kojega su još stari Grci primijetili da najčešće i najsličnije zvuči otprilike ovako. Ta-tam, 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 ta-tam. Ta-tam, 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 ta-tam. Gdje je zapravo naglašen svaki drugi slog. Pa tako recimo, evo Antigona u prva dva stiha istoimene tragedije kaže svoje sestri Izmeni okojno nauta delfon ismenes kara, a rojstvo Tizeus to napojdi puka kon. Ili recimo jedna Medejina dadilja kad se obraća publici u prvom stihu istoimene Euripidove tragedije Medeja, kaže eit hoffe largus mediaptast hais kafos, medenna paisi peli upe sein pote timet eisa peuke. To je dakle ponašanje svakodnevnog govora. Time se zapravo postiže kod publike jedan hipnotički efekt da ako je radnja ratnička, epska, da oni osjećaju, dakle ljudi u publici, kroz to oponašanje bubnjanja, bojnih bubnjeva, da osjećaju kao da su oni usred toga rata. Ili da osjećaju jednu lepršavost pri citiranju lirske pjesme. Ili da osjećaju svakodnevnost zbivanja koje se događa u jednoj tragediji,
naravno u istom stihu posprdno onda i u komediji. Neki latinski primjeri recimo za ep, evo iz Vergilijeve Eneide, prvi stihovi glase u heksametru ovako. Dakle, to je ratnički, junački, božanski ep koji zvuči ovako. Arma virumque canotro jaequi primus saboris, Italiam fato profugus Laviniaque veni, littora multi letteris jactatus et alto, vis superum saevae memorem nonis obiram. Dok recimo jedna laka lepršava lirska pjesma, evo kod Katula prijevod ove Sapfine pjesme glasi ovako: Ille mi paresse deo videtur, ille si passe superare divos, qui sedens adversus identidente spectatet audet. Dulce ridentem miseroquo domis, eri pit sensus michinam simulte, lesbia aspect sinihiles supermi, lesbia vocis. Dakle, Rimljani su preuzeli sve vrste grčkih metara, vrlo malo su dodali toga svoga, a mi sada moramo razjasniti neke osnovne poze neke osnovne pozicije i neke osnovne pojmove iz kvantitativne versifikacije. Ponajprije moramo razjasniti dakle, da je u metrici stiha metar osnovna jedinica, metar je osnovna jedinica od grčke riječi metron. Hrvatski termin za ovo također treba pamtiti i on glasi stopa. Trebate još zapisati da se svaki metar ili stopa sastoji od dvije polustope ili hemi, odnosno semi metra. Različite su vrste metara kao osnovna jedinica stiha u stihu korištene pri njihovoj konstrukciji. Najčešće vrste metara su daktil koji ima jedan dugi slog, a duge slogove bilježimo dugom crtom, i dva kratka sloga koja ga slijede. Dakle, to je daktil. Suprotno od daktila, anapest je metar koji ima slijed od dva kratka sloga i jednog dugoga sloga. Međutim, moram napomenuti da je anapest vrlo rijedak u odnosu na daktil. Zatim postoji spondej, vrlo čest, koji se sastoji od dva duga sloga. Zatim postoji trohej, koji se sastoji od jednog dugoga i jednog kratkoga sloga. I postoji jam, koji je vrlo čest. On se sastoji od jednog kratkoga i jednog dugoga sloga. Od onih koji se još češće spominju, a ima ih nekoliko desetaka, obično se u udžbenicima navodi tribrah. Tribrah se sastoji od tri kratka sloga. Kao što mu ime kaže na grčkome, tris i brahis, tri puta kratak slog. I u tim metrima, dakle, pravilo je da se naglasak uvijek stavlja na svaku prvu duljinu. Dakle, u daktilu taj naglasak mora ići na ovu duljinu, u anapestu ovdje, u spondeju ovdje, u troheju ovdje, u jambu ovdje, i onda imamo problem tribraha. Tribrah nema ni jedan dugi slog, pa se naglasak u njemu stavlja na srednji kratki slog. Međutim, napomenut ćemo da je tribrah zapravo vrlo rijedak, poglavito u odnosu na ovih gore spomenutih 5. U čemu je još poanta terminologije koju ne smijemo zaboraviti? Dakle, dva pojma. Dakle, svaki metar, rekli smo, sastoji se od polumetara. Jedan dugi slog ima snagu kao dva kratka sloga. Dakle, ovo je jedan polumetar, ovo je drugi polumetar ili polustopa.
Isto tako recimo u spondeju ovo je jedna polustopa, ovo je druga polustopa. Ja? U jambu je ovo jedna polustopa, ovo je druga polustopa. Dakle, jedan dugi slog ima vrijednost dvaju kratkih slogova, to isto treba zapisati. Nadalje treba zapisati da u svakome od ovih metara, dakle, teza je nenaglašeni dio sloga, a arza je, teza je nenaglašeni dio metra, a arza je naglašeni dio metra. Dakle, u daktilu ovo je arza, a ovo je teza, iako ta dva pojma neće biti bitna za strukturu i određivanje metričke sheme svakoga stiha. Najpoznatiji stih antike svakako je heksametar. Heksametar ima sljedeću strukturu. Najpoznatije jer su u njemu pisani svi epovi Grka i Rimljana. Njegova struktura se sastoji od 5 daktilskih stopa. Jedna, druga, treća, četvrta, peta, a šesta stopa jer je metar heksametar, dakle grčki heks znači 6, sastoji se od 6 metara. Šesti metar nije daktil, nego je spondej ili trohej, ovisno o tome je li slijed dugi slog ili dugi kratki slog. Ono što je nezgodno kod heksametra, da umjesto bilo kojega daktila, dugi, kratki se može pojaviti spondej. Dakle, dugi, bilo gdje. Tako da ova shema ne mora izgledati ovako. Ona može biti dugi, kratki, pa odjednom dugi, pa opet dugi, kratki, pa odjednom dugi i tako dalje. Ili može biti idealna, dakle da je prvih 5 metara daktil, a onda na kraju trohe ili spondej. Ova pojava ovdje, koju možemo i bilježiti u metrici, bez da se odlučimo je li slog dug ili kratak, zove se silaba anceps ili anceps na klasičnom izgovoru. Odnosno dvoglavi slog, možemo ga pisati uvijek s takvim dvojnim rješenjem. Ove ostale ne možemo, dakle morat ćemo se opredijeliti točno kakvi su slijedovi. Evo, toliko za prvi dio. Pozivam vas da pogledate drugi dio gdje ćemo dati pravila određivanja duljine i kraćine slogova u rimskoj metrici. I treći dio u kojemu se nalazi prva zajednička vježba.